Ono što u ovom trenutku mogu reći jeste da možemo da pustimo jedan, dva dana razumno roka kada pričamo o institucijama koje trebaju da raspetljaju tu vrstu slučaja, gdje nije to u pitanju, a jeste prije svega da jedan visoko pozicionirani funkcioner koji obavlja dve funkcije savjetnika, s jedne strane u predsjedništvu, s druge strane u vladi, jednu značajnu funkciju, dakle dve ozbiljne funkcije. Dakle, prvo se postavlja pitanje, naravno, u tom smislu smjene, odgovornosti i od toga ne treba da bježi. Ja, kao kako sam informisan da se u tom pravcu ide, da je zatraženo, da li se desilo, ne znam, ja to već i ne dovodim u pitanje da će to ići u tom pravcu i da će se to desiti. Međutim, s druge strane, vi jeste otvorili ovim vašim drugim pitanjima ono mnogo važnije, a to je lanac. Lanac, kako to funkcioniše. I kako neko iz takvog visokog kruga dođe u poziciju narkotika, droge, koje vrste, nisam upućen, Bogu dragom hvala, i ne razumijem se u to. Ono što vam mogu dati ovdje kao svoj suštinski odgovor jeste da treba pričekati institucije u razumni rok, da li je to 2, 3 ili 5 dana, a onda ako ne bude, ako slučajno izostane, kao gradonačelnik Banja Luke, uzimajući ovdje da se to radi na teritoriji Banja Luke, tražit ću informacije, određene podatke i biti spreman po tom pitanju sa ljudima iz MUP-a sa kojima treba da se napravi i sastanak i razgovor, jer evo, ova vrsta događaja prosto aktualizuje takvu jednu vrstu problematike u našem gradu. Dakle, da ne bi bilo ovdje da neko skuplja političke poene ili lešinari na bilo kome pojedinačno. To nije jedan usamljeni primjer, takvih primjera je, pitaj Boga gdje,